Posljednja godina i pol bila je jako živakna, ne samo u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, nego i u cijelom svijetu. Znači, prevladala je neka vrsta krize, neka vrsta gubljenja morala, neka vrsta kontrole. Znači, dogodila je se korona evolucija, korona kriza, ne znam kako je nazvati. Vlado je često o tome iznosio neke svoje stavove. Pa, Vlado... Znači, kad je pitanja vezano za korona krizu, dakle, svaki čovjek je slobodan od Boga rođen, ima pravo iznositi svoje stavove da ne vrijeđa druge i da ne laže. Međutim, ovdje je uvijek u pitanju pitanje struke, stručnosti i kompetencije pričati o ovim stvarima. Dakle, vezano za pojavu koronavirusa, nisam kompetentan da pričam o tom virusu, jer to mi nije struka, epidemiologija, ni takve znanosti. Ali ono sa svog aspekta što mogu reći, a opet odgovorno tvrdim svoje ime i u ime dosta branitelja s kojima ja surađujem, su nejasnoće. U prvom redu, od prvog dana korona krize primijetio sam ja i moji ljudi, čak moji zapovjednici, neki generali s kojima ja razgovaram dan danas, su rekli kako to Vlado da nema u javnim medijima nikada suprotne strane, od 0 do 24. To je broj jedan, to što su ljudi primijetili. Dakle, nikad se nije dogodilo da se sučele protivne strane. Ova koja propagira takozvanu koronu i ona koja kaže da to nije tako. To je jedna stvar. Druga stvar. Smrtnost od korone u svijetu je procijenjena na 0,28%. Dakle, šanse da vi priživite od korone su 99,9%. Opet ostaju mnoga pitanja u zraku. Dalje, to masovno cijepljenje. Koliko sam pročitao i upratio stručnjaka, svi ljudi, svi govore kako period inkubacije ili onih znakova da bi cijepio bilo djelotvorno učinkovito treba od 1 do 10 godina. Ovdje je urađeno prije 1 godine. Dakle, i tu postavljaju se pitanja, sumnjiva pitanja. Dalje, saznao sam da je u svijetu zadnjih 7 milijardera da su sve iz farmaceutske industrije. Je li to slučajno ili namjerno? Na to valja odgovoriti. Dalje, nedavno smo upratili, županija Zapadno-Hercegovačka ima oko 80-90 tisuća stanovnika. Cijepilo ih se bilo oko 3,5 tisuće do tog perioda. Odjednom korona nestala. Što je se dogodilo? Zbog tih 3,5 tisuće cijepljenih ili zbog nečeg drugog? Svjedoci smo Mladifesta u Međugorju, je preko možda 40-50 tisuća ljudi svaku večer. Na Thompsonovu koncertu, 1000 ljudi. Pa gdje su nestali zaraženi? Ili se čeka neki datum? Neki se datum možda čeka da se opet proglasi kako ima više zaraženi. To su sve nejasnoće koje mene kao čovjeka bune. Koliko je na vašu psihu utjecalo? Ovako, mili dragi, na moju psihu to nije utjecalo, a znate zašto? Ja sam par mjeseci svako jutro gledao Dobro jutro Hrvatska i primijetio sam nešto. Prva vijest je o koroni, zadnja vijest je o koroni. Dobro jutro Hrvatska, prvi gost o koroni. I mene je vrlo brzo počela boliti glava, ja sam onaj, ima osjećaj da će mi glava eksplodirati. Da bi ja fino svojoj ženi, drago je rekao, ženo, mi molimo krunicu svako jutro. Ja osjećam da mi glava puca od ovoga. Ja sam toga jutra, ima od tada više od 7-8 mjeseci, isključio TV. Ja TV uopće ne gledam. I ja sam, vjerujte mi, našao svoj mir. Živim, radim kako me volja. Ne razmišljam o koroni. A sad vi stavite se u situaciju naših penzića u domovim zdravlja koji svako jutro čekaju oni takozvani hipohondri koje ih boli sve, pa u našim staračkim domovima, koji prije jutra pali TV i ono mu pere mozak sa koronom. Pa sad vi zamislite u kakvu će on doći fazu, taj penzić, taj stariji čovjek. Normalno da će mu isprat mozak u tolikoj mjeri da će on prihvatiti cjepivo jer su mu isprali mozak. Da će se cijepiti. Mogu oni to raditi kao mogu, ali moje mišljenje
čovjek koji je osviješten u duhu i vjeri, nikad se neće cijepiti, to je moje mišljenje, nikad neće prihvatiti. Iako vam kažem, sreo sam svojih prijatelja, nekoliko koji su jedva preživjeli od korone. Oni mi govore da nisu imali drugih tegoba, prihvaćam i tu činjenicu. Ali zar ćemo mi, drugi, prihvatiti to da je zbog 0,028% smrtnosti treba zatvoriti ljude u torove, ljudima ne dati disati i živjeti. To moje srce neće prihvatiti, a osim toga Bog je rekao, ne skrivaj lica svoga od lica Božijeg. To u prijevodu znači nemoj skrivati lica svog od lica Božije kroz maske i kroz ostalo. Nemojte zatvarati crkve, nemojte zaključavati crkve. A to pojedini svećenici padaju. Evo Tokić, Željko, prijatelj koji je u Njemačkoj, reće vam par riječi o svojim iskustvima u Njemačkoj, što je učinio. U Njemačkoj kad je vidio da je sve zatvoreno, da su crkve zatvorene, da mu nisu dali u crkvu ući na svetu misu, neka on kaže svoj sud o tom. Ali ja govorim opet u svoje ime, a neću govoriti ni u čije tuđe. Neka svak prosudi po svom nahođenju. Međutim, ja smatram ovo će mili zaustaviti se. Tko će ovo zaustaviti? Čovjek ne može sam. Bez obzira na 200.000 ljudi u Francuskoj, Cipru, Grčkoj, Engleskoj, koji ljudi izlaze masovno na prosvjede zbog korona mjera, njihov se glas ne čuje. Jer je to izgleda nedovoljna cifra kao nas, branitelja, da nešto promijeni. Ako mi dođemo pred instituciju zakonodavne vlasti, nas dođe 100 ili 200, to je ništa. Ako nas dođe 1000, to je ništa. Ali ako nas dođe 5 ili 10 tisuća, to je sve. Ja živim za moment taj da ljudi masovno se osvijeste, iziđu i reknu nećete više. Ja zato živim, Vlado Marušić, i mislim da će doći dan, trenutak, voljom Božijom ili voljom nečijom drugom, da se ovo zaustavi zlo koje nas sve mori. To je moj stav. Gospodine Tokiću, čuli smo gospodina Marušića i njegovo razmišljanje o koroni. Vi ste upravo iz Njemačke došli ovdje malo na neku vrstu odmora. Kakva je situacija u Njemačkoj? Kako je vaše mišljenje? I kako gledate sada kad ste došli u Hercegovinu? Možete li mi usporedbu neku dati vezano za korona krizu između ove dvije države? Pa evo mogu, ja sam gore baš... Bio sam prije 4 tjedna s jednim kolegom iz Tomislava i sad crkva je na Marijin placu, to je u Mihenu. I ja sam došao pred crkvu i tu je prije policija kažnjavala ako ne nosiš masku i sad je ukinuta maska. I mi čekamo u redu i kad smo pošli u crkvu, kaže onaj se kurti stavlja masku. Stani malo, vani ne treba maska, od tijela Isusa se kriješ. Ja kažem njemu, neš masku staviti, kaže on šta? Ne boj se, idemo u prvu klupu. Ja sam otišao u prvu klupu, čitao u misu, mi smo bili bez maske. Baka neka od 70 godina do nas guši se. Ja govorim, bako, skini masku. Ona govori, sinko, fratri, odlegli. Sotona, novac. Odlegli, kaže oni. Znači, fratri su kažnjavali gore. Nije fratri, nego kao oni to traže da ti nosiš kao snimiće, kamera doće. Da su vas upozorili? Nisu me upozorili. Bolje što me nisu upozorili, jer ima sada svoje mišljenje na to upozorenje. Ja sam čitao misu, znači bio, normalno sam slušao misu, otišao sam, kaže o meni, pa vidiš, mogu svako svi. E da su ovo napravili svi, e onda bi se ukinule maske, isto oko što ovo Vlado govori za razvojačene brante. Da svi se odazovimo kao neki prosvjet, ne bi nam niko ništa mogao. A ovako ne možemo ja i Vlado ništa napraviti. I pojedinac nikad nije ništa napravio. A nažalost, evo, gledam kod nas, recimo kod nas, gledam sad nekim crkvama, daju na ruku. Ja došao u crkvu, klopio ruke, kaže on meni, ne može kada je na jezini nego u ruke. Ja kažem, velečasni, ja nisam dostojan kostiju primiti u ruku. I nije me pričestio, ja sam krenio i otišao. U redu, Međugorje, 30-40 tisuća ljudi, frater Sultara, govori da će biti kostija na jezgu. Jer to je izrugivanje. I da vidite ovo, nisam pričao o Mihenu, ljudi koji idu na pričestiju. Znaš šta rade sa kostijama? To dica ne rade sa bombonama. Uzme onu masku u sred crkve, ona je ovako je obaci, vas to htio snimiti, ali nisam htio crkva i to da snima. To je Bože sačuvaj kako se narod je jednostavno pao pod ovo ispit vjere, ovo je ispit kak smo ljudi.
Ali nažalost, crkveni veledostojnici nisu trebali ovo dozvoliti. Sveta voda štiti od sotone, to je nedavno frata reka, i papa sad to govori. Znači, ajmo se, i onda kaže, pa tako oni kažu. Pa ne morate neko reći, aj skoči u vodu ako ti nećeš. Ja mislim da ovo sve do vjernika, do naroda. Treba se narod ujediniti, i branitelji, i narod. Dosta više ovoga, dosta je terora i od vlasti i od ove, kako je zovu, plandemija. Jer ovo je tihi rat.